Mario, završili smo ovaj ciklus priprema u Poreću, mislim da je bio uspješan, ali evo, nažalost nismo uspjeli otići do kraja s 4 pobjede, jednim porazom, ali izgubiti od Vesprema. Pa dobro, evo, čisto da malo rezimiramo cijeli tjedan, bilo je, ja bih rekao, dobro su dečki odradili priprem, bilo je tu naporno malo i uglavnom spremili smo se za ono što nas čeka, što je ispred nas, to je evo, ta Europa i ta Seha liga i kreće tu Hrvatska liga za prvaka i Hrvatski kup. Kao što sam rekao, mi da se dobro se radilo, kvalitetno smo odradili ovih tjedan dana u Poreću. Odigrali smo te utakmice, evo nažalost ovu zadnju nismo uspjeli pobijediti, ali sve u svemu mislim da se dobro radilo, kvalitetno radilo i da ćemo biti spremni za nastavak sezone. A ona počinje vrlo uskoro, nema puno vremena za odmor? Pa nema, imamo sad već u srijedu, igramo, kreće ta Seha liga nakon dužeg vremena, čeka nas gostovanje u Vojvodini, sad imamo evo, dan i pol odmora. Nakon toga se nalazimo, dobro ćemo ih analizirati i dati sve od sebe da se vratimo sa pobjedom iz Novog Sada. Ova utakmica evo, protiv Vesprema možda i najbolji test? Pa je, ajmo reći to nekako. Znali smo da će nas ta utakmica, ajmo reći, biti ono generalni test pred to sve što nas čeka. Rekao bi, evo, neću sad jednu utakmicu gledati, ali u kompletu, eto kao što sam rekao, nažalost nismo bili danas na nivou, primili smo previše golova. Što se tiče obrane, mislim da moramo neke stvari izanalizirati, popraviti i izvući ono što je bilo dobro i ono što nije bilo dobro da popravimo i da budemo spremni za ostatak sezona. Trener priključio i nešto mladih igrača, evo kako su se snašli klinci? Pa super, mislim, to je jedna lijepa stvar da imaš određeni broj igrača koji mogu se priključiti. Istina, fali nas nekoliko igrača koji su sa reprezentacijom, ali evo, mislim da je to nekakav put kako treba raditi i evo, mislim da su dečki dobro radili taj dio. Sretan put prije svega doma i sretnom srijedu. Hvala.